Sreća odlučila je za nas da moramo se sresti. Kao udalo i kontrabas u nekoj dobre pjesmi. Jednom drugom došli smo ko spas na ovoj ludoj cesti. Lijepo vas pozdravljam sve, dragi gosti, prijatelji, cijenjeni kupci Kauflanda. Kao što znate i kao što vidite, Kaufland slavi 20 godina poslovanja u Hrvatskoj. Opusti se jer dobre stvari su pred nama. Kad ti dođi si i dalje ostaću ta kišobran za tugu. Leti kao Petar Pan, za tebe po nebu crta tugu. Pamti život, nije drama i dobre stvari su pred nama. A takav kreten znaje da loša mi je zamjena. You gotta not talk dirty, baby. Dobre stvari jesu pred nama i naravno da uz Kaufland sigurno štedite novčeke kad kupujete i treba vam ostati nešto za neke druge stvari. Tako da je ova nagradna igra bila u tijeku do prije koji dan. Bire povoljno, živi raskošno. Svoje mjesto gdje se ćeš uvijek naći. Dođi s jednim novčićama, gdje se ćeš izaći. To mjesto Kaufland se zove, tamo kupiš sve što trebaš, a ne ostaneš bez nove. Ponovno živi raskošno. Gospođa Gabriela, dođite. Dobrodošli i čestitamo. Hvala lijepo. Kako se osjećate? Prekrasno.